Izjave Milorada Dodika, Borisa Jerinića, Dragana Čavića i ostali koji su zbog ponovnog brojanja najavljivali sukobe i ugrožavanje bezbjednosti su neodgovorne i nepotrebno uznemiravaju javnost, istakao je danas narodni poslanik i potpredsjednik PDP-a Igor Crnadak. Iako je SNSD namjerno napravio napetost u društvu i upućivao direktne prijetnje članovima CIK-a, zbog čega je jedna od njih pod stalnom policijskom pratnjom, očekujem da će se CIK BiH oduprijeti pritiscima i profesionalno utvrditi istinite i konačne činjenice vezano za izbor predsjednika Republike Srpske, istakao je Crnadak.